planiraš li graditi Krapovića kao Čale? Da, brate, ali posle prvog servisa kod mene, on je na 300 km, ja ga u posljednje vrijeme baš vozim, kvad i sve, kako se zove, ova... Razer, znači sad hoću da me zoveš. Od sad hoću Razer Mare da me zoveš Muđa Logitech. Hvala ti, vrate, na još 1000 eliksira, stvarno.